jest prijedlog MOST-ovog zakona za ukidanje prisilne članarine koje obrtnici plaćaju Hrvatskoj obrtničkoj komori. Riječ je također o prijedlogu zakona koje je MOST kao stranka dao u saborsku proceduru još u 10. mjesecu prošle godine, zajedno sa zakonom o prisilnom članstvu Hrvatskoj gospodarskoj komori. Međutim, koliko vidimo sada, vladajućima je i tu prijeko potrebno nekoliko mjeseci konzultacija i oko tog zakona. Tako da smo mi krenuli, danas ćemo krenuti sa prikupljanjem potpisa od strane oporbe vezano za ukidanje prisilnog članstva u Hrvatskoj obrtničkoj komori. Naravno, glavni cilj jest pomoć našim obrtnicima koji i dalje smatraju, kao i naši poduzetnici, da plaćaju određene članarine, a da ni sami ne znaju što plaćaju na mjesečnoj razini, i to bez obzira na iznos, ali opet ti prihodi na godišnjoj razini iznose nekakvih 15 milijuna kuna. Nadalje, osim što smatramo da bi takvo jedno poslovanje gdje obrtnici, ukoliko su stvarno zadovoljni sa poslovanjem Hrvatske obrtničke komore, uvjereni smo da bi oni nastavili i dalje plaćati i u tom smislu tu se ne radi o rušenju institucije obrtničke komore, nego samo promjena načina poslovanja gdje ovaj razmjer prihoda koji se ostvaruje sa obveznom članarinom i prihodi od prodaje usluga bi se promijenio, jer sada obrtnici imaju 70% prihoda iz članarina, a samo 10% iz prodaja usluga i dobara. Nadalje, što se tiče drugog argumenta, i to ćemo dalje još davati u javnost našem narodu i našim obrtnicima, je da je sve zemlje koje su prošle socijalizam, a sada su u Europskoj uniji, također su ukidale obveznu članarinu u obrtničkoj komori. I najbolji primjer je jedna Slovenija, zemlja s kojom smo nekoć živjeli u istoj zemlji, koja je uspjela napraviti reformu i članarina prema gospodarskoj komori, ali i u obrtničkoj komori, i takav sličan model želimo dati na prijedlog ovdje i u Hrvatskoj. Da dobijete većinu na svoju stranu, bi trebalo naravno vidjeti kako će se postaviti gospodin Hrebak, ali i gospođa Natunčević, Pagalazi iz reformista koji su dio vladajuće većine. Ipak, očito da u petak na tom koalicijskom sastanku se dogovorilo da se ide kroz neki zaključak kojim bi se reforma HGK dogovorila, što bi onda značilo da HDZ ponovo ima stabilnu većinu u saboru. Dakle, mi nismo išli sa ovim zakonskim prijedlogom da podijelimo vladajuću većinu. On je dio našeg izbornog programa. Dakle, mi samo provodimo ono što smo građanima obećali. Dali smo to u 10. mjesecu, skupili potpise opozicije, a to što je došlo do raskola unutar vladajuće koalicije, to je njihov problem, ne naš. Dakle, premijer koji cijelo vrijeme uporno ponavlja, evo sjetite se vi ovdje koji pratite Sabor, da je rasturio opoziciju na izborima. Kako je to rasturanje opozicije ako ti nemaš većinu i ako ti zazivaš opoziciju da ti bude u Saboru da bi izglasao određene zakone? Dakle, tu je jasno da je cijelo vrijeme Plenković zapravo obmanjivao javnost. A što se tiče sada vladajuće koalicije, oni sada traže izlaz iz ovoga. Dakle, oni traže izlaz, ponudit će se nekakav zaključak koji će zapravo poručiti javnosti da će se u perspektivi rješavati pitanje Hrvatske gospodarske komore, i to je izlaz za Hrebaka i ostale kojima se bliže lokalni izbori, moraju ostati u vladi, a opet moraju pokazati biračima da su za nekakvu reformu Hrvatske gospodarske komore, zapravo se neće dogoditi ništa. Ja pozivam sve one ljude, evo rekao je kolega Troskot, koji su nam u petak poslali mailove, da ponovno to učine i da ih posebno adresiraju na gospodina Hrebaka, na HSLS, HNS, nezavisnu zastupnicu Marijanu Petir i ostale. Dakle, i ponovno izvrše pritisak kako bi došlo do stvarne reforme u Hrvatskoj gospodarskoj komori, ali i u Hrvatskoj obrtničkoj komori, slijedom ovoga što je kolega Troskot iznio.